Večeras u seriji Amanet u 17 sati. Dujgu napada Alija što joj je razvalio vrata, no on joj govori kako se zabrinuo za nju. Džanan je zabrinuta jer će medicinska sestra izvaditi uzorak krvi za Jamanove pretrage, te zbog toga prisiljava doktora da promijeni nalaze. Zuhal šalje na analizu lijekove koje je našla kod Džanan kako bi saznala šta smišlja. Amanet, sudbina jednog dječaka.